E, ništa ljudi, dobra večer. E, hvala svima što ste došli na e, dizajn razgovor. E, I to prvi put imamo pravnika da priča o dizajnu, tako da će biti zanimljivo. E, S nama je večeras Duje Kozomara pravnik koji se bavi GDPR-om i dizajnom u smislu nekih prava. On će vam više o tome reći, on će vam reći kako on došao do tu, zašto se time bavi. Ovo je sigurno jedna tema kojom ćemo se baviti, nadam se, i u dugom periodu jer je važna. Važna za korisnike kao nas koji koristimo aplikacije i to i s druge strane za dizajnere koji to rade. Tako da evo molim vas, jedan aplauz za Duju. Hvala, Lene. Uh, Dobar večer svima. Hvala još jednom i od mene što ste došli na predavanje. Uh, ali ne malo sam mi ovo najavno zapravo uništija moj, moju uvodnu izjavu. U stvari sam imao ideju dati vam jedno veliko priznanje, a to priznanje je da ja nisam dizajner. Uh, Vjerujem da to nije sad, s obzirom da uništija, pretjerano šokantna stvar za čut. Ovaj, ali evo, ako se pitate ko je to dobija, ko je to dobija uopće ideju da jednog pravnika dovede na dizajn razgovore i na događaj dizajn Haba Split. Ovaj mladić sa ovom fenomenalnom bradom na koju sam malo ljubomoran je kriv za to, tako da u slučaju da vam se ovaj događaj ne svidi baš, znate koga u krivici. Ja sam odradio ovu sad izjavu odricanja odgovornosti, tako onako pravnički da, da taj dio riješimo. A sad mogu malo pričat šta uopće radim tu, znači koje su to moje kvalifikacije, zbog kojih me dotični gospodin zamolio da tu dođem. Inače imamo ovdje, ovaj, ovdje. imamo ovdje sjajnu jednu manualnu animaciju koju je radio isto jedan mladić koji se nalazi u publici, gospodin Mate Žaja. Hvala. Ovaj, znači, ako ste slučajno čitali nekakav opis predavanja i opis ko sam uopće ja, prvo piše umirovljeni gaming novinar, to je zapravo zanimanje kojim sam se, možemo reći, najduže možda u svom životu bavio. Nekih 10-11 godina sam u stvari pisao o videoigrama, vijesti, recenzije, najave, čak i nekakve intervjue sa intervjue sa Game Development studijima i generalno me zapravo od od dosta malih nogu, jako zanimala tehnologija, razvoj tehnologije, cijeli taj IT sektor, sve što se tu događa, ono sve mi je bilo iznimno napeto. I onda su pisao pravo šta nije pretjerano logično, ni pretjerano povezano u toj cijeloj priči, ali nekim spretom okolnosti sam se našao na tom fakultetu, na prvo je to djelovalo onako zanimljivo, s vremenom sam malo izgubio interes jer mi je bilo jasno da se ne vidim baš u odvjetništvu. I onda nisam bio siguran što će uopće s tim fakultetom, pa se taj fakultet malo je odužija. I nekako je na zadnjoj godini tog mog studiranja, ka neko svitlo na kraju tunela, su se ukazala ta famozna četiri slova GDPR. Jedan prijatelj mi je preporučio da malo bacim oko na tu uredbu koja se donosi na razini Europske unije koja će zapravo po njegovim riječima, jako puno utjecati upravo na ove stvari koje mene zanimaju, a to su te velike IT firme, to je ta tehnologija, to su te društvene mreže i svi nekakvi digitalni servisi koje svi koristimo. Krenja sam to malo proučavat i shvatio da je to stvarno nešto što je iznimno bitno i u stvari ćemo na jedno od sljedećih slajdova doći do toga zašto je, zašto je uh, bitno. I te 2018. godine sam u stvari napisao diplomski upravo na temu razvoja zaštite osobnih podataka u EU i zapravo sa posebnim fokusom na GDPR. Kako je ta 2018. zapravo bila upravo godina kad je započela primjena samog GDPR-a? Tako je, odmah mi se krenja javljati cijeli niz ljudi u stilu mogu li im ja pomoći sa nekakvom njihovom poslovnom usklađenošću u firmi, obrta, sličnih nekakvih poslovnih subjekata koji imaju i tako su se zapravo krenili redati nekakvi prvi klijenti, iako se uopće na prvu nisam bio svjestan da se želim time baviti kao pomaganjem firmama da budu poslovno usklađene, to je samo nekako došlo meni. I 2019. godine, godinu dana kasnije, otvaram svoj obrt Consent koji posluje dan danas e, i koji je zapravo kroz kojega je prošlo, pomogli smo kroz Consent e, cijelom nizu tvrtki u Hrvatskoj sa nekakvim njihovim GDPR obvezama, sa edukacijama njihovih zaposlenika, sa obavljanjem uloge vanjskog službenika za zaštitu podataka. I ovaj, između ostalog, te 2019. ili možda 2020. sam se certificirao od strane IAPP-a, International Association of Privacy Professionals, znači najveće međunarodne organizacije za profesionalce u sferi privatnosti. E, osim konsenta i tih certifikata od IAPP-a, tisuće 2020. godine zajedno sa Dujom Prkutom, mladićem koji se trenutno nalazi u Zagrebu pa se nije mogao naći na ovom predavanju, otvaram, odnosno osnivam udrugu Politiskop, E, zapravo smo zaključili da se u hrvatskoj na razini civilnog društva narav, u, iz perspektive jedne udruge nitko ne bavi upravo tim temama nitko se ne bavi zapravo digitalnim pravima a pogotovo ne privatnošću i tako smo osnovali jednu udrugu koja je fokusirana upravo na to znači fokusiranost na privatnost i digitalna prava e, imamo nekoliko projekata koje smo do sada proveli koji su usmjereni upravo na to da educiramo zapravo građane u što je moguće većoj mjeri pogotovo mlade ljude ovaj, o važnosti zaštite osobnih podataka i zapravo njihove privatnosti i u stvari ono baš to šta se zapravo događa u pozadini svih tih digitalnih servisa koje mi koristimo svakog dana osim toga Politiskop je i voć dog organizacija znači mi u stvari nadziremo nadzornike. U smislu, u Hrvatskoj imamo AZOP kao nadzorno tijelo za zaštitu osobnih podataka. AZOP je kratica za agenciju za zaštitu osobnih podataka. Njihov rad je u nekim trenucima dobar, češće malo upitan i u stvari mi pokušamo stvoriti nekakav pritisak da se taj rad poboljša, da se razina kvalitete njihovog rada digne na malo veću razinu kako bi zapravo što je moguće bolje štitili ta prava na zaštitu osobnih podataka svih nas. I u stvari, ove godine, prije nekih šest sam mjeseci, u četvrtom mjesecu ove godine, sa sjajnom gospodom i damama iz trke Splitex, Splitske, od kojih su neki prisutni tu, osnivamo i platformu Regula, koja je zapravo platforma za upravljanje privolama za kolačiće, znači onaj cookie consent na web stranicama, mene je kroz kroz rad uh, konsenta, kroz ovog consulting koji sam radio sa firmama, iznimno, ne, iznimno me, frustriralo u stvari uh, kako izgledaju web stranice u Hrvatskoj i kako funkcionira ta, taj cookie konsent, kako izgledaju oni cookie baneri i, i, kako funkcionira taj cijeli dio. I nekako smo osnovali tu regulu kako bi pomogli firmama da taj dio odrade na što je moguće zakoniti bolji, ali na neki način za njih bezbolni način, odnosno da ovaj, zakonito dobiju tu privolu, da je dobio na transparentan način, a da to njih šta manje boli pod navodnike. I sad dolazimo u stvari do tog dijela zašto je toliko važna privatnost u digitalnom okružju. U principu imamo svi, u svojim džepovima nosimo ove krasne spravice koje nazivamo pametnim telefonima. I onda kad malo razmislite, shvatite da u stvari ta jedna obična spravica koju nosimo svugdje sa sobom, da ona u sebi sadrži sve, sve naše kontakte, svu našu komunikaciju, naše fotografije, videozapise, lokacije gdje smo se u kojem trenu nalazili, nekakve poslovne podatke, pojmove kojeg svakog dana pretražujemo, uh, ono što je zeznuto što niko ne želi da drugi vide browsing history, znači koje smo web stranice posjećivali ali isto tako u principu ako koristimo ove nekakve popularne aplikacije za dostavu u toj pravi su znači spremljeni podaci o našim prehrambenim navikama u koju uru naručujemo ručak šta najviše volimo jest koji, koji tip spize isto tako nekakvi zdravstveni podaci, ako koristimo dating aplikacije, što je jako popularno kod mlađih ljudi danas, ja sam već prestar za te stvari, nažalost, ovaj, postoje, postoje i nekakve naše dating preferencije u koju uru najčešće otvaramo nekakav Tinder, na kakve tipove osoba, svajpamo desno ili livo, podaci o seksualnom životu, putovanjima, znači tolik jedan spektar podataka koji otkrivaju jako osjetljive podatke u nama, sve se to nalazi u ovoj jednoj spravi i u principu nekakva poanta je da nije samo da se nalazi u toj spravi, nego se zapravo i dijeli sa stotinama, ako ne i tisućama nekih trećih strana o kojima mi nemamo ništa pojma. I u stvari nemamo uopće ideju ko sve ima te podatke o nama. Kad bi se svi ovi podaci koje smo naveli zaista nalazili isključivo u našim obiteljima, to bi u stvari onda bio pravi privacy by design razvoj. I to bi u stvari bilo ono o čemu ćemo danas mi pričat. E, ovo što vidimo na ovom slajdu je u stvari neka učestala izjava. Kad krenemo pričati o privatnosti, kad krenemo pričati o zaštiti osobnih podataka, postoji jedan određen broj ljudi koji kažu pa, nije to bitno, ja onako nemam ništa za skrivat. Ili pa, meni su targetirane reklame super, ja baš volim kad mi izađu ono patike na Facebooku koje sam baš i onako tija upit. Međutim, ovaj, to nekako... Takve izjave pokazuju stvari da osobe najčešće nisu upućene šta se to zaista događa sve u pozadini. I sad ovo sve što smo spomenuli malo prije sve ove količinu podataka na kraju dana kad, kad da pitam bilo koga od vas jel vam ok da sad uzmem vaš mobitel i malo, malo prčkam po njemu odključano me čitam vaše poruke gledam vaše slike videozapise provjeravam što ste za nje guglali vjerojatno bi 90% ljudi reklo da im baš to i nije ok tako da Upravo to je taj moment ovaj, zašto bi nam bilo ok da onda neke tamo firme imaju sve te podatke u nama i praktički u bilo kojem trenu sve što je na tom mobitelu imaju. Uh, Ovdje su naveću sad nekakav niz primjera koje ja smatram da u stvari na najbolji način pokazuju koliko je taj moment privatnosti važan i na koje sve načine uh, upravo ti osjetljivi podaci mogu biti dijeljeni sa nekakvim trećim stranama na načine na koji nam se najčešće baš i neće svidjeti. Jedan primjer je ovaj, period tracking apps, znači aplikacije koje prav nekakvi menstrualni kalendari, najčešće jako velik broj cura koje ja osobno poznajem koristi takve stvari, e, pokazalo se da iznimno ovaj, osjetljive podatke jako velik broj tih aplikacija dijeli recimo sa Facebookom kako bi Facebook mogao koristiti te podatke da kasnije targetira korisnike s reklamama. Znači ne samo ovaj, da su onako najbezig informacije iste aplikacije, nego evo kako kaže naslov, uključujući i kad je korisnik posljednji put imao seksualne odnose. E, drugi primjer je recimo aplikacija Grinder, gay dating aplikacija, kažnjena je sa 11,7 milijuna dolara, ovaj upravo u sklopu GDPR-a kaznila je norveška norveško nadzorno tijelo. Zašto? Isto, za, isto zato što je zapravo Grinder dijelio osjetljive podatke o svojim korisnicima uključujući naravno njihovu seksualnu orijentaciju sa cijelim nizom oglašivačkih kompanija kako bi te upravo kompanije kasnije mogle targetirati reklame točno tim korisnicima. E, zašto je to pogotovo zeznuto? Zato što Grinder recimo koriste i, e, ima korisnike i u državama recimo u kojima je bit gay praktički nezakonito, a Grinder podatke tih korisnika isto tako dijeli sa nizom trećih strana i praktički ljudi mogu završiti u zatvoru ako ne i da im se nešto gore dogodi u, u takvim situacijama. E, za Cambridge analitiku mislim da je čuva jako velik broj ljudi. Ako niste, postoji izvanredan dokumentarac The Great Hack koji se može pogledati na Netflixu. E, to je priča o tome kako je jedna tvrtka u suradnji s Facebookom, mislim naravno Facebook tvrdi da oni nemaju nikakve veze s tim, da, da je Cambridge Analytica samo iskoristila rupu u njihovom sustavu. E, Cambridge Analytica je zapravo sakupila nelegalno podatke od preko 50 milijuna e, Amerikanaca kako bi mogla e, na nelegalan način zapravo utjecati na demokratske izbore i poslije cijeli niz o, ova, argumenta koji upućuju na to da je upravo to razlog zašto je Donald Trump svojedobno izabran za predsjednika. Jer u takvim situacijama u stvari, e, znači u današnje vrijeme političko oglašavanje kao takvo je jako, jako dobro i jako strogo regulirano u kontekstu radija, u kontekstu televizije, u kontekstu novina. Međutim, društvene mreže i ovaj cijeli digitalni svijet je nešto što je još uvijek potpuno neistraženo i neregulirano tržište u kontekstu političkog oglašavanja. I ono što se dogodilo konkretno sa slučajem Cambridge Analitike, sakupili su te goleme količine podataka od preko 50 milijuna ljudi i u stvari su, ono što su radili je da su radili praktički stotine tisuća različitih vrsta reklama, tako da svaka osoba sukladno svojim nekakvim strahovima i željama koje je sama otkrila unutar aplikacije ovaj, dobije personaliziranu reklamu. I onda su ekstremni desničari dobivali poruke kako će doći migranti i pobiti njihove obitelji, oni kojima je bitna, da ima, da nose okolo svoja oružja su dobivali da će im Hillary ili tko je već bio zabraniti nošenje oružja i slično. Znači svako je dobivao za sebe personalizirano praktički poruku ovisno o svojim nekakvim strahovima i željama dok oni drugi iz druge skupina uopće nisu mogli vidjeti šta to ovi, ovi prvi dobivaju. E, to je primjer u stvari kako kršenje privatnosti i kršenje e, zaštite osobnih podataka može utjecati i na našu demokraciju. Osim, e, osim u Americi, Amerika je naravno naj, najpoznatiji slučaj jer je generalno se o njoj najviše piše, navodno je ista ova tvrtka sudjelovala i u referendumu za Brexit i u demokratskim izborima u nizu drugih država, manjih država po Africi i Aziji. Ovo je još jedan primjer. Znači, postoji cijeli niz izvještaja koji govore da Google u principu prati našu lokaciju, čak i kad mi eksplicitno isključimo GPS, kad isključimo lokacijsko praćenje, čak i na jednom sudu u, u SAD-u baš postojala situacija gdje su direktno pitali Google Googleve zaposlenika je li se to događa i oni su objašnjavali da se događa ali da to nije točna lokacija, da to nije toliko često, da Android treba te podatke da bi on uopće funkcionirao, šta je dosta zanimljiva ideja jer postoje i drugi operativni sustavi koji ne zahtijevaju te iste podatke. Jel? Ovo je najfriški slučaj, znači, Možda ste o tome čitali, znači konkretno presuda opet u SAD-u, znači niz saveznih država u SAD-u je zabranio pobačaj. Znači učinili su pobačaj ilegalnim i sad se jako puno priča o tome koji su u stvari privacy rizici osoba koje možda ipak žele učiniti pobačaj u tim državama. Znači jednostavno živimo u društvu gdje u stvari država može doći do podataka o tome je li osoba možda želi učiniti tako nešto ili ne želi na osnovu naših Google pretraga, na osnovu naših lokacija, čak i na osnovu ovih menstrualnih kalendara koje smo malo prije spominjali, jer upravo takve aplikacije zapravo ovaj, prate i te nekakve i cikluse i kad osoba truna unosi to, pa ako se naglo prekine trudnoća, dosta jasno šta se, šta se dogodilo. Tako da, to je, to je nekakav niz niz primjera e, zašto je ta privatnost važna, e, koliko zeznuta i neugodna mogu biti kršenja naše privatnosti, kršenja osobnih, zaštite osobnih podataka. I tu se, e, naravno, postoji zakonski okvir koji to danas uređuje. Postoji taj famozni GDPR koji je zaista izvrsno napisan pravni akt kojem na razini EU još malo fali sama provedba da bi doista, što se kaže za zakone, da bi zaista imao zube, da bi zaista ovaj, učinio ono zbog čega je donesen. Međutim, postoji taj koncept, taj okvir koji se naziva privacy by design. On je u jednu ruku GDPR obveza. Znači, postoji doslovno članak koji navodi da su data protection by design and by default zakonske obveze svakog voditelja obrade koji obrađuje naše osobne podatke. Međutim, ono što je zanimljivo je da je taj koncept i taj framework postao puno prije GDPR-a. Još 1995. godine je Anne Kavukian, ona je bila tada nekakva povjerenica za zaštitu osobnih podataka u Kanadi, u Ontariju. I 1995. je razvila taj, taj framework, koji je nekoliko godina kasnije u stvari izašao sa svojih sedam osnovnih načela do kojih ćemo doći malo kasnije. Ali osnovna poanta i koja nam na jedan način govori zašto o tome pričamo ovdje i zašto je to povezano sa dizajnom, uh, postoje nešto što se naziva design thinking, je uh, nekakvo rješavanje problema koje je usmjereno na čovjeka sa nekakvim holističkim pristupom koji je ujedno i kreativan, ali uvijek je ono human-centric human design Znači, Uh, privacy by design je stvari design thinking ali usmjeren na privacy. I u principu uh, njegova nekakva osnova on govori da privatnost treba biti osnovni dio svih poslovnih procesa, ali pogotovo se to odnosi naravno na razvoj bilo kojeg proizvoda ili usluge i kao što mu samo ime govori by design, znači već u fazi dizajna, prije nego što uopće započne razvoj nekakve aplikacije, nekakvog softvera, proizvoda, usluge, bilo što god radimo, trebamo prvo razmišljati o privatnosti, o zaštiti osobnih podataka naših korisnika i na koji način će utjecati to na njih, koji će postojati rizici i kako možemo sanirati te rizike prije nego što se oni uopće dogode. I tu dolazimo u stvari do tih sedam načela privacy by dizajna. Ja ću se samo malo napit prije nego što krenem sa tih sedam. Ako mi pođe za rukom, otvoriti ovu bocu. Ale ne, je li Jana plaća sponzorstvo? Ne, hm? Tribali smo. Tribali smo. Hoćemo, hoćemo. Izrizat ćemo ovo na... Ovaj, znači, ovo ovaj je tih sedam osnovnih načela prave si by dizajna. Uh, ovdje sam bacia bocu. <laughs> uh, znači, pravi se design je proaktiv, proaktivan, a ne reaktivan, to je ovo što smo upravo pričali. Znači nije osnovna, nije, nije osnovna ideja sanirati probleme jednom kad se oni dogode, nego je poanta predvidjeti ih hranije. Uh, imam jedan primjer, recimo trenutno baš radim dokument koji se naziva procjena učinka za zaštitu podataka, Uh, to je opet GDPR obveza u nekakvim situacijama, trenutno ga radim za nekakve hotele s kojima surađujem. I sad mi u tom dokumentu stvari trebamo predvidit koji su mogući rizici video nadzora koje one trenutno uvode u hotele. I onda vi morate unaprijed razmišljati, aha, postoji mogućnost da će osoba koja možda nije u dovoljnoj mjeri educirana o zaštiti osobnih podataka pristupati tim snimkama, pa će možda učiniti nešto s njima što ne bi smjela, pa ćemo razmišljati kako ćemo sanirati te probleme. Postoji mogućnost da nećemo imati obavijest o video nadzoru na svim mjestima na kojima bi trebali imati, pa osoba koja ulazi u perimetar neće biti obavještena na vrijeme, pa razmišljamo kako ćemo sanirati te probleme. I tako, znači, Imamo tako navedeno u tom konkretnom dokumentu 10-15 rizika i ideje kako ih sanirati, da se rizici u stvari ili minimiziraju ili da uopće ne postoje. To je taj proaktivno, a ne reaktivno dio. Znači, nećemo reagirati kad se nekakvi rizici već ostvare, pa ih sanirati, pa gledati koji su nekakvi mogući ljekovi za to, nego preventivno djelovati. Uh, Pravio si jezda default, znači, to je ona nekakva osnovna ideja da uh, opcije koje se odnose na naše osobne podatke trebaju po defaultu biti namještene na one koje poštuju našu privatnost. Odnosno, da mi kao korisnici ne bi trebali napraviti ništa, poduzimati nikakve radnje, da bi neka aplikacija poštovala našu privatnost. Uh, Previs embedded into design, to je ovo što smo pričali, znači u principu je ideja upravo u tome da u dizajn fazi, prije nego što uopće započne razvoj bilo čega, već u dizajn fazi kad se razmišlja kako će to uopće izgledati, o čemu će se tu raditi, da se razmišlja i o podacima, i o osobnim podacima, znači što, što to mi trebamo uopće prikupljati, koji nama podaci trebaju, kako ćemo ih koristit, tko će njima imati pristup, u kojim softverskim sustavima će se oni spremati, koliko će nam oni dugo trebati i tako uh, dalje. Ideja je znači full functionality, pozitiv sam sam Znači da se ostvari puna funkcionalnost toga što razvijamo uz zaštitu privatnosti. Znači nije ideja ono nekakav uh, dualitet ili ćemo imati privatnost ili ćemo imati funkcionalnost ili ili ćemo imati privatnost ili ćemo imati uh, sigurnost toga što razvijamo. Znači ne bi trebalo postojati uopće ta dualnost u bilo kojem trenu, ne bi smjelo biti pristup ili uvijek postoje rješenja koja mogu zaštititi privatnost a istovremeno održati sve funkcionalnosti koje su važne za neki proizvod, uslugu ili nekakav poslovni proces koji razvijamo. Naravno, to nije istina ako, ako baš želite razvijati nešto čemu je osnovna poanta stvari da krši ljudska prava i da prikuplja, ne znam, osobne podatke i prodaje ih trećim stranama. U tom slučaju ne može to biti privacy by design, ali mislim da je, da je u tom slučaju jasno da, da ne pričamo o nečemu ovaj da ne pričamo o razvoju nekog, nekog procesa koji, koji ima smisla pričati o privacy by design. Uh, End-to-end security, life cycle protection, dakle, ideja je, što se kaže, ono, od koljevke pa do groba osobnog podatka da ga zaštitimo u svakom trenutku, da razmišljamo kako ga prikupljamo da razmišljamo, da razmišljamo gdje ga zadržavamo, tko tome ima pristup kad ga zadržavamo, koliko dugo ga zadržavamo, u kojem trenutku se oni brišu i kako se brišu i na kraju krajeva da je to brisanje ili uništavanje osobnog podatka zaista učinjeno na siguran način. Znači da ne može ostati u nekom backupu ili nekakva slična opcija. Visibility and transparency je šesto načelo. Govori u stvari o onom nekakvom načelu transparentnosti i tome da korisnici uvijek trebaju biti na adekvatan način obavješteni šta to mi, koje mi to podatke od njih uzimamo, zašto te podatke trebamo, na koji način ih koristimo, koliko ćemo ih dugo zadržavati, što oni mogu napraviti. I ta cijela priča uh, o transparentnosti, to je i obveza iz GDPR-a, ali i priča iz privacy by design -a. znači nije osnovna ideja da, da mi imamo nekakvu politiku privatnosti koja je ono pravni tekst na 70 stranica koji nitko ko nije pravni kup će ne može pročitati. Osnovna ideja načela transparentnosti je u stvari da taj tekst bude razumljiv i osobi od 13 godina i osobi od 70 godina. Znači da svatko kod god uopće zna čitat, da ne mora imati neku posebno visoku razinu pravne edukacije da bi mogao razumjeti šta se događa s njegovim osobnim podacima. I na kraju dana Respect for User Privacy Uh, tu se priča o nekakvim privolama, o tome uh, da se ta privola traži na pravilan način, da nema nekakvih obmanjujućih praksi, da nema nekakvih manipulativnih dizajna o kojima ćemo pričati malo kasnije. To je znači sedam osnovnih načela privacy by dizajna i to je taj osnovni framework koji je gospođa N. Kavukijan osmislila još 95. kojeg se zapravo pridržavamo i dan danas kad, kad ovaj, želimo po ovim načelima na jedan zakonic, na jedan transparentan način briniti o privatnosti naših korisnika. Kad razgovaramo o privacy by designu, jedan od osnovnih elemenata da bi to uopće moglo postojati je jedna kultura privatnosti. I kultura privatnosti u smislu poslovne kulture, gdje su najvažnija karika upravo zaposlenici. Znači jako je važno da vi u nekakvoj tvrtki koja recimo se usklađuje svoje poslovanje sa GDPR-om ili razvija nekakve procese prema privacy by designu, jako je važno da imate podršku uprave, jako je važno da imate podršku nekakvih čelnih ljudi. Međutim, najčešće, pogotovo ako je riječ o većim firmama, ti čelni ljudi, ti ljudi iz uprave nisu oni koji će na svakodnevnoj bazi imati pristup i raditi nešto s tim podacima. Znači ključ je u tome da su zaposlenici educirani i ključ je u tome da, da ova kultura privatnosti postoji među zaposlenicima. Da njih zaista bude briga da štite te podatke i da njima zaista bude važno da to odrade na pravilan način. Znači uvijek treba razmišljati o zaposlenicima jer ono, to na, na terenu u stvari dolazi do najvećih grešaka, najvećih data bričeva, najvećih problema i u ovom procesu privacy by design. A u kontekstu najvećih problema možemo pričati naravno i o odjelima marketinški odjeli su najčešće upravo oni koji su najproblematičniji u tom kontekstu u tvrtkama. I kad se generalno ljudi kad pričaju o privacy by design, jako često se dolazi do istog zaključka, a to je da se u stvari danas digitalni marketingaši jednostavno nisu educirani ovim stvarima. Znači, oni na bilo koji način tijekom svoje edukacije, niko im nije ni rekao na koji način oni utječu na nekakva ljudska prava, niti ih niti ih educirao o tome koliko je to važno. I najčešće nisu niti svjesni u kolikoj mjeri sve ono, sve, ti svi nekakvi poslovni procesi na koji su oni navikli, koji su njima defaultni na neki način, ovaj, na koji način to, to, potencijalno krši i zakon, ali na kraju dana i ljudska prava tih, tih osoba čije podatke oni prikupljaju. E, jedan od najosnovnijih primjera u tom kontekstu, u kontekstu kulture privatnosti je da postoji recimo kad razuramo za zaposlenicima i situacijama na terenu, da postoji jedan clean desk policy, da se recimo u uredima ne ostavljaju ovaj, m, papiri sa nekakvim osobnim podacima svugdje po stolovima, da se na adekvatan na adekvata način to posprema ili uništava u slučaju da nije potrebno. Jer fascinantno, znači data breach, kao curenje osobnih podataka, odnosno povrede osobnih podataka, jako je fascinantno koliko često se taj data priđ događa kao iznimno banalna situacija. E, primjerice, u nizu situacija se to događa tako da postoje nekakve čistačice ili ljudi koji naknadno dolaze održavati te urede i nađu na stolovima, ako ne postoji taj clean desk policy, nađu nekakve osjetljive osobne podatke, ovisno o tome šta konkretno ta firma radi i tu dolazi do ovaj, neovlaštenog pristupa u stvari potencijalno osjetljivim podacima. E, sad imamo nekoliko pozitivnih primjera. Znači, u stvari, kad razgovaramo o privacy by designu, ovdje su navedene, ne znam u koliko mjeri se vide, vjerojatno se baš i ne vide, vrste osobnih podataka. Ovo su četiri messaging aplikacije. Znači, aplikacije koje koristimo za razmjenu poruka na svakodnevnoj bazi. Ovaj najdesniji ovaj, zauzima ovaj cijeli golemi kvadrat je Facebook Messenger. Znači, podaci koje Facebook Messenger uzima, tu je nekih 20 vrsta podataka, pa koristi ih u četiri različite kategorije. Onda imamo Whatsapp koji opet onako prikuplja jednu solidnu količinu podataka, malo je pristojniji od Messengera, ono, čak ima i par svrha manje za koje on to koristi, ali zapravo kad razmislite zašto bi jedna aplikacija, ovaj, zašto bi jedna aplikacija koju koristimo samo za razmjenu poruka imala i našu lokaciju, i naše nekakve financijske podatke, i nekakve u našu povijest kupovine. Imamo iMessage od depla koji je značajno pristojniji opet od Whatsapp-a. Međutim, Dolazimo do zadnje aplikacije tamo po redu. To je Signal, znači aplikacija koja se koristi za razmjenu poruka, koja se koristi za komunikaciju, uh, koja ima iste funkcionalnosti, dobru većinu identičnih funkcionalnosti kao svi ovdje navedeni, međutim ne prikupljaju niti jedan jedini osobni podatak, jer zapravo niti jedan od ovih podataka nije potreban da bismo mi razmjenjivali poruke. Tako da kad, kad pričamo o tome koji od ovih servisa je razvijen popravi si by design na čelima, odgovor nije, nije nekako teško zaključiti. I to je, to, je ovaj, to je, to je ta nekakva osnovna ideja. Kad bilo šta razvijamo, je li nama uopće trebaju svi ovi podaci da bi taj servis uopće funkcionirao? Ovdje su tri primjera. Tri primjera ovaj, iOS-a, znači konkretno nekakvih eplovih politika i eplovih funkcionalnosti. E, da se razumimo, ono mali disclaimer prije svega, Apple nije nekakav bog privatnosti i nije sve što oni rade savršeno u tom kontekstu. Međutim, odlučili su se u posljednjih par godina jako brendirati u tom smjeru i počinju imati sve više i više funkcionalnosti koje zaista brinu o privatnosti korisnika. E, Prvi screenshot koji koji vidite je zapravo nešto što se naziva oni su to nazvali funkcionalnost privacy label. Osnovna ideja je da bi kao što imamo na ambalažama prehrambenih proizvoda, pa imamo one sastojke, to to je zakonska obveza da svaki prehrambeni proizvod ima ambalažu na kojem piše koje sve sastojke sadrži taj proizvod. Isto tako ideja da bi svaka svaka aplikacija, svaki softver koji na bilo koji način prikuplja naše podatke Nama treba odmah reći šta to oni od nas prikupljaju, da mi to možemo vidjeti prije nego što odlučimo to instalirati. Tako da imamo svijest o tome i da možemo odmah pristati ili odbiti to možda traži neku drugu aplikaciju koja traži manje podataka od nas. Znači, ovo je, taj, taj privacy label se nalazi u web storu i u stvari imate pristup njemu ako imate iOS kad bilo koju aplikaciju instalirate, tako da možete vidjeti šta aplikacija koristi u stvari ovi svi podaci o messaging aplikacijama su upravo izvađeni iz tog privacy labela od Depla. a uh, App privacy report je nešto što su uveli u jednom od zadnjih update a to je u stvari znači kad se uđe u te settinge privatnosti, uh, možete za svaku pojedinu aplikaciju vidjeti u stvari kojim je nekakvim hardverskim značajkama, je li pristupala vašem mikrofonu, je li pristupala vašoj lokaciji, je li pristupala vašim kontaktima, koliko često je to radila i na kraju dana ovaj, je li dijelila podatke s nekim trećim stranama. To možete vidjeti za svaku pojedinu aplikaciju. I ovo treće, ovo treće je nešto što je toliko razlutilo, Facebook da su zakupili dvije cijele stranice u sredini New York Timesa da objasne kako ova funkcionalnost nešto šta će uništiti sve male biznise i da ozbiljno treba reći Timu Kuku i Apple da prestane s tim. Naime, zatražili su zapravo Mislim, nisu zatražili, nego trenutno, ako imate neke od zadnje dvi, tri iteracije iOS-a, ovaj, svaku aplikaciju kad instalirate, ona će vas pitati u iOS-u želite li dopustiti toj aplikaciji da prati vaše ponašanje dok koristite druge aplikacije i druge web stranice. I to je onda u tom trenutku potpuno vaša odluka, potpuno transparentan pristup i vi sami odlučujete u stvari je li vama to ok da vas ta konkretna aplikacija prati ili nije. I sad Facebook očito ima ozbiljan problem u tome što jednom kad se transparentno upita korisnike je li žele da ih Facebook prati dok koriste druge web stranice i dok koriste druge tuđe aplikacije, što jako velik broj korisnika u stvari ima problem s tim i odbije, odbije to praćenje. E, to su bili neki pozitivni primjeri koji se tiču privacy by designa, a onda dolazimo do nekakvih negativnih primjera. Negativni primjeri su najčešće povezani i sa nekakvim dark patternsima. Znači, um, u hrvatskom ne, nemamo nekakav direktan prijevod za to, ali dark pattern se još prevodi kao deceptive ili manipulative design. Znači, obmanjujući design, design koji korisnika u principu na neki način gura u određenom smjeru, a najčešće taj smjer nije dobar za privatnost korisnika. Uh, Najveći ti primjer, Dark Patterns imamo sa cookie bannerima i to je upravo ono što sam pričao što je mene jako frustriralo na hrvatskim web stranicama, zašto je između ostalog ovaj, osnovana regula. Uh, imat ćemo konkretne primjere cookie bannera da, da vam bude jasnije o čemu pričamo, uh, ali ono što je još zanimljivo vezano uz Dark Patterns se, znači danas, par sati prije nego što, što smo držali ovo predavanje, je izašao je report norveškog nadzornog tijela koji se bavi baš Dark Patternsima i navodi sve primjere Dark Patternsa i u stvari objašnjava, radili su veliko istraživanje u Norveškoj koliko često korisnici se susreću sa tim pojedinim vrstama Dark Patternsa i jeli, jesu li svjesni, je li im to ok, je li nije. Ovo je ovdje jedan onako šaljivi primjer cookie banera. Znači, jako često na tim web stranicama to izgleda otprilike ovako. Ako ćete pristat to je označeno onako velikim, velikim nekakvim bojama i podebljano i potencijalno ćete dobiti besplatnog ponija. Ako ćete odbit nećete dobiti ništa, jedva da vidite tu opciju, potencijalno morate i otrčati par krugova oko zgrade da bi to odbili. Ovo je bio ja, oprobni ja šaljivi primjer, međutim evo, ovo je jedan stvarni primjer s jedne web stranice. Ovaj, znači vidimo vidimo opciju Yes, I accept cookies. Označena je zelenom ovaj, bojom, podebljana, postoji tu jedan baš gump. A imamo drugu opciju, no I need more information. Znači čak ne možemo odmah odbiti, samo možemo dobiti više informacija i to na način na koji je prezentirano upravo se tiče manipulativnog dizajna jer nas vuče, naravno da prihvatimo kolačiće. Ovo je još jedna vrsta manipulativnog dizajna gdje su znači unaprijed za nas označene sve opcije, tako da se mi moramo zapravo samostalno truditi i odznačivati svaku od njih u smislu da ne želimo kolačiće koji su za preferencije, ne želimo kolačiće koji su za statistiku ili marketing i tek onda možemo pristati na to. Znači, upravo ono kad smo ranije pričali o načelima privacy by design-a, postoji taj privacy by default pristup koji kaže da defaultno bi trebalo biti ono što čuva našu privatnost, a ako mi želimo dijeliti nešto, onda tek trebamo poduzimati dodatne radnje. Ovo je još jedan primjer. Znači, ok, je crvene boje, njemački je jezik, pretpostavljam da ovo ne pristajem u nekakvoj sivoj boji. Naravno da vas ne vuče, međutim, zapravo sam nekako zaključio. Ima jedan moj omiljeni primjer. Najposvećeniji sajt u Republici Hrvatskoj. Prihvati i zatvori. Vidimo da je jako lijepe crvene boje. Isto tu nemamo baš opciju uopće nemamo opciju odbi, imamo opciju saznajte više. Što se dogodi kad idemo saznat više? Baš to, imamo jedno tri sata čitanja, da vidimo u koje svrhe oni to dijele. I onda je moj zapravo omiljen dio. Na samo dnu imamo sitno, pogledajte naše partnere. S kime oni dijele te podatke. I onda imamo malo scrollat. Još smo na slovu A. Znači, ovo je popis firmi s kojima oni dijele podatke korisnika, odnosno posjetitelja web stranice. Tako da, eto, to je, to je jedan, ovako, real life primjer. Sad nam je pobjegla prezentacija. Ne, prikazuje, prikazuje sve, ali Praktički mislim da nemaš niti opciju da odbiješ. Znači ono, možeš klikati svakog od njih pojedino da blokiraš pa par sati kasnije mi javiš šta javiš se dogodilo. <laughs> Ali nisam siguran. Još, još jedna stvar koja, koja je konkretno vezana, vezana uz kolačiće, ovaj uh, jedna od zakonskih obveza je da ti kolačiće ne serviraš na uređaj posjetitelja dok nije da privolu, u ovom konkretnom primjeru oni ono ti to možeš sve čitati, klikati, vamo tamo, ali te bi su zapravo kolačići već već se nalaze na tvom, na tvom uređaju. Ovaj a imamo s druge strane evo jedan pozitivan primjer kako bi to trebalo izgledati. Ovaj, konkretno jel riječ je o webu naše platforme Regula i ovo što vidite sa strane cookie banner baš od Regule, znači accept all, deny all, odnosno reject all, opcije su prezentirane na jednak način i korisniku ništa nije, znači jedino je function, ono što je neophodno za funkcioniranje same web stranice označeno unaprijed, jer jel, stranica bi se raspala da to nije prihvaćeno, međutim marketing, measurement i slične stvari nisu označene unaprijed i isto tako korisnik može ući u customize i onda ima opcije po pojedinim, kao što vidite sve na off, pa ako s nekim želi baš dijeliti ima tu opciju ovaj, da, da odabere s kime želi dijeliti svoje podatke. I to su, to su u principu neki, neki konkretni primjeri uh, privacy by designa odnosno nedostatka privacy by designa u praksi. Uh, kažem ono što se, što se konkretno tiče dizajnera je upravo ovaj dio koji se tiče dark pattersa, znači nekakvih manipulativnih praksi, uh, nekakvih obmanjujućih praksi koje korisnika guraju u određenom smjeru to je nešto ćemo, o čemu treba razmisliti, što se nerijetko implementira čak i po onom nekakvom defaultu bez razmišljanja, zato eto nekakva naša uloga je da pokušamo osvijestiti ljude koji možda rade na tome da to nije nešto što je ok. U kontekstu nekakvih preporuka, znači ako vas, ako vas ove stvari zanimaju, tu je nekoliko preporuka u smislu čitanja, u smislu servisa za korištenje, u smislu stvari koje vrijedi i pogledat. Kad smo kod servisa, u stvari sam htio još, još jednu stvar i demonstrirati. Poslije taj servis zove se Blacklight. To je znači praktički web stranica, kako oni kažu, real time website privacy inspector. Ovaj, I u principu možete u njega unit bilo koju web adresu koju želite, bilo u Hrvatskoj, bilo negdje u svijetu. I on vam u stvari javi vezano s privatnost što se događa u pozadini te stranice i to onako lipo sa pratećim informacijama u smislu koje vrste trekera, šta oni rade, s kime se dijele ti podaci, tako da dosta je korisno. Ja sam tu random ovako, unija e, kupi HR. neko mi je spomenuo nedavno web stranicu, nešto smo gledali, ovaj, oni kažu da su najposjećeniji web shop u Hrvatskoj, pa mi je intrigirala me ta ideja da vidim što se događa u pozadini. Kaže šest ad trackersa na ovoj stranici, znači koji su povezani sa oglašavanjem, konkretno pripadaju RTB Houseu, Warner Media, L LLC, dvijema drugim kompanijama. Uh, pet third party cookiesa, znači cookiesa koji nisu od same stranice e upije, nego nekih trećih strana koje uzimaju te podatke. I ono što je ovdje zanimljivo je, we found this website capturing user keystrokes. Znači sve što se upiše u bilo koju formu na toj web stranici ne mora biti poslano web web ovaj, cijelo vrijeme prati šta korisnik upisuje i to ostaje u nekakvoj analitici čemu oni mogu pristupiti kasnije. Naravno, ovo je nešto što nije posebno iznenađujuće. When you visit this site, it tells Facebook, this site allows Google Analytics to follow you across the internet. I ovdje je popis nekakvih ateh tvrtki s kojima tvrtka dijeli podace, podatke, zanimljivo, podatke. Alphabet i New Relic su znači primjeri tvrtki. Ovo, New Relic mi čak nije poznat, ali evo, nešto novo smo otkrili. Znači, Blacklight koristan jedan alat za provjeru stvari. Ako vas zanima tako za nekakve web stranice koje često posjećujete, ovaj, možete baciti oko što se ustvari stvari u njihovoj pozadini događa. E, isto tako, postoji, budući da je na uskoro božićno vrijeme i sad je već lagano ovaj, period kupovanja poklona, mislim, meni nije jer ja sve standardno uzimam, radim u zadnji tren, ali ovim malo normalnijim ljudima je. E, jako su popularni postali ovi neki smart Uređaj, pametni satovi, pametne vage, pametni frižideri, sve nešto postalo pametno, sve se nešto spaja na internet pa šalje, razmjenjuje međusobno podatke, šalje mašina na televiziju informaciju kad je oprala suđe i takve stvari. To sve je korisno na neki način, međutim opet iz perspektive privatnosti nije loše da malo osvijestimo i razmislimo šta ta konkretna mašina, šta ta konkretna televizija još rade u pozadini, je li možda s nekim trećim stranama dijele te podatke i tako dalje. I u tom kontekstu e, Mozilla ima super web stranicu kada se zove Privacy Not Included, gdje recenziraju baš proizvode. Znači hardvers, hardverske stvari od baš to pametnih satova do nekakvih kućanskih aparata, čak i igračaka, sve stvari koje se na neki način koje su na neki način nazivamo pametnima, znači spavaju se na Internet i imaju taj, tu mogućnost da dijele podatke. I oni tu onda recenziraju zapravo njihove politike privatnosti, otkrivaju koliko je sigurna ta sprava, koliko često ima nekakve updateove koji krpaju sigurnosne zakrpe, jesu li do sad možda neki medijski skandali koji bi otkrili da nešto u tom smislu nije sigurno. Znači pravi se na tim klubi od Mozile preporuka za konkretno evo božićne poklone ako želite kupovati pametne uređaje. U kontekstu ovaj knjiga ako vam je ova tema zanimljiva neka vrsta Biblije vezana uz ovu temu je The Age of Surveillance Capitalism. Znači to je knjiga od Šošane Zubov, neki kažu da je to ono poput Marksovog kapitala za, naš, za naše doba. Znači jednostavno otkriva jako iz sociološke perspektive jako duboko ulazi u to kako smo došli do ovoga, gdje smo sad, ko je to prvi započeja, ko je tome pripomoga, kako su u stvari nekakve vlade u SAD-u, konkretno njima odgovara taj kapitalizam nadzora, sve te informacije koje recimo Google prikuplja za neke njihove osobne svrhe, kao se to raširilo, ko je to dalje preuzeo i stvari na koji način to možda možemo pokušati barem spriječiti se uh, is Power je druga, druga knjiga autorice Karise Veliz čini mi se da se zove uh, gospođa ovaj, ona je onako malo više iz politološke perspektive, vraća se u povijest, objašnjava recimo kako konkretno jedan primjer koji, se, kojim koji mi je pa na pamet iz te knjige je kako ovaj, nacisti kad su u Nizozemskoj zauzeli neki grad htjeli su pronaći sve židove, međutim Nizozemci su već u to vrijeme pazili na privatnost i zaštitu osobnih podataka i nisu nigdje imali tako odvojen popis svih židova u tom gradu i to je na neki način spasilo živote svih tih ljudi. Tako da, prave uh, privacy is power objašnjava baš to. Kad netko ima jako puno podataka o vama, ima neku vrstu moći nad vama, može s vama manipulirati i to je onaj koncept zašto je ovo sve opet važno. A i to su onako nekakve sociološko-politološke knjige, međutim, ako vas zanima iz ove neke developersko, dizajnersko, inženjerske perspektive, super je knjiga Privacy is Hard and Seven Other Myths. S seven Other myths. Uh, to je konkretno razvija jedan uh, Mislim da je čovjek programer ili tako, nešto koji razvija velike sustave i onda baš to pokušava u stvari takvim ljudima iz njegove struke objasniti sve ove privacy stvari kojima se mi možda konzultanti bavimo, a s druge strane nama daje sve ove neke tehničke informacije i tehničke metode ovaj, nekakvih enkripcija, šta je end-to-end enkripcija, kako to funkcionira, kako mogu funkcionirati neki privacy enhancing tehnologiji i takve stvari. Znači to je jedna preporuka ako vam je, je ta vrsta sadržaja zanimljiva. I ono što sam spominja, Cambridge analitika, ovaj slučaj The Great Hack je odličan dokumentarac na Netflixu i drugi dokumentarac koji se isto nalazi na Netflixu koji je zanimljiv za ovu temu, naziva se Social Dilemma, a on objašnjava malo opširnije sve ovo što se događa u pozadini svih tih društvenih mreža koje koristimo, bavi se jednim dijelom upravo privatnosti i zaštite osobnih podataka, međutim ovaj ulazi malo šire u tu sliku priča o tome koliko potencijalno društveno mreže negativno utječu i na mentalno zdravlje pogotovo mladih ljudi tako dakle, malo da je malo je jedna šira slika koja je isto dosta zanimljiva i u kontekstu ovoga što se proteže kroz kroz cijelu ovu priču znači digitalnih servisa koje svi koristimo ovaj, ovo su neke preporuke znači ako, ako smatrate da je ova tema o kojoj smo pričali nešto bitno ako želite koristiti neke servise koji actually brinu o zaštiti osobnih podataka i koji su zaista razvijeni prema ovim principima o kojima smo razgovarali. Brave je preporuka browsera umjesto Google Chroma. Brave funkcionira isto na Chromium Engine-u, znači koristi iste, iste procese ka Chrome, samo što ne prikuplja sve vaše podatke, automatski blokira sve reklame i sve trekere na svim web stranicama. Uh, start page je preporuka za uh, pretraživač. Znači, umjesto, umjesto google postoji, ono, najčešće se ko pravi se alternativa, spominje DuckDuckGo, međutim, uh, DuckDuckGo je problematičan jer je njegova osnova za pretraživanje Bing. A to je servis koji ne daje baš najkvalitetnije rezultate i onda se svi na kraju krenu koristiti taj DuckDuckGo, ja prvi, i onda se vratim na kraju na Google jer su jednostavno puno bolji rezultati. Start page s druge strane koristi Google of, isto kao što Brave koristi Chromium u pozadini, start page koristi Google Engine, međutim uh, ima pozadinske procese koji deidentificiraju de korisnika dok pretražuje stvari i jednostavno nitko ne dobiva na kraju niti IP adresu, niti bilo koju drugu vrstu podatka osobe koja je pristupila tom, toj tražilici. Uh, Mail je iskrena preporuka umjesto Gmaila, znači privacy by design uh, mail service koji ono, u niti jednom trenutku ovaj, ne prikuplja nikakve podatke o korisnicima, niti treka šta otvarate, niti za razliku od konkretno Gmaila koji sam priznaje da recimo ima pristup uh, atačmentima, prilozima naših mailova, može pogledati šta je, šta je u njima, opet u neke svoje svrhe mm, oglašivačkih profila i slično. Proto mail takve stvari ne radi, potpuno je besplatan. Uh, Thunderbird kao mail, mail klijent koji isto tako ima neke privacy by design uh, značajke uh, automatski blokira isto tako sve one trekere, znači ono što možda nije, ne priča se u tolikoj mjeri, ali najčešće svi ovi newsletteri i slični servisi ovaj, koji nam šalju neke mailove u pozadini isto imaju nekakve trekere kako bi osoba koja ih je slala, odnosno firma koja ih je slala mogla provjeriti uh, jesmo li mi to otvorili, jesmo li kliknuli na neki link koliko smo vremena proveli to čitajući. Thunderbird je recimo mail klijent koji sve te trekere automatski blokira. Signal sam spominja, znači vidjeli ste onu usporedbu šta prikuplja koliko podataka, signal je tu fenomenalan. Next je cloud servis, znači ako želite koristiti nekakav servis da, ono, da negdje online pribacujete svoje podatke, a da pritom nitko ne provjerava šta, šta, šta ova, ima u tim fajlovima. Next Cloud je super. I Jitsi Meet ko nekakva alternativa uh, video platformama. Znači Zoom, Google Meet, uh, Microsoft Teams i takvi. Svi oni imaju, neki su kvalitetni, neki su manje kvalitetni u smislu privacy, ali svi prikupljaju neke podatke. Jitsi Meet u principu čak imate mogućnost da ga potpuno besplatno hostate na vlastitom serveru, tako da ste ono 100% sigurni da niko treći ne prikuplja nikakve podatke. I to je u principu taj neki set ovaj, preporuka, informacija, stvari koje smo pripremili za danas. Naravno, ako imate bilo kakvih pitanja, više su nego dobro došla. Mlada damo. Nisam puno koristio Safari. Znam da, znam da Safari konkretno isto sa svim ovim nekakvim privacy update-ovima ovaj, koje iOS generalno dobija u zadnjih par, par verzija, da i Safari dobija niz upravo privacy ovaj, update, i ovaj stvari koje se u stvari mogu, mogu koristiti kako bi se zaštitila privatnost. Ali sad ta privatna pretraga ni, nisam siguran. S druge strane znam da, da, jako puno se kritizira Apple upravo zato što kao brinu privatnost privatnosti, a ja još uvijek je na Safari u defaultni search engine Google zato što im Google plaća baš jako masne novce da ostanu default search engine, jer je Safari između ostalog defaultni internet preglednik na svim iPhone-ima. Tako da, za tu konkretnu stvar nisam koristio pa ne mogu reći, ali ovaj... Kažem, generalno svakako sigurno je bolje od, od Chroma, jel? tu nema pitanja. Ima li možda još neko nešto? Nije, nije, nije. Nije isključivo. Uh, uh, Mislim, imaš nedavni primjer, KNIL, uh, znači Francusko nadzorno tijelo, je kaznilo Discord. Znači, ono popularnu aplikaciju koja se koristi za komunikaciju, najčešće u, u, u gaming svrhe. Znači, gamer je koristio u najvećem broju, međutim, počela se sve češće koristiti u neke druge svrhe, čak i u poslovne ovaj, Discord je konkretno kažnjen uh, upravo zato znači što su kršili privacy by design na čelu na način da je u stvari znači u trenu kad ti klikneš na onaj x koji bi trebao zatvoriti Discord da ti on i dalje ostane u pozadini i dalje potencijalno uh, snima i voice u tom trenutku ako nisi ono skroz našao ono, doli ga još iz task bara, maka znači snima i tvoj glas, potencijalno ako, si, ako imaš nekakav mikrofon, nešto, uh, i ono, prati šta, šta korisnik radi dalje na računalu. Sad, u koju svrhu su oni to dalje koristili? Je li to u neke vlastite analitičke poboljšavanje proizvoda, je li u marketinške, ono, to, to se ne zna, ali konkretno, evo, to je bilo ono kršenje privacy baj design načela, nije jasno u koju su oni to svrhu uzimali, ali je u stvari je bilo suprotno očekivanjima korisnika, jer uglavnom, ono, tako je objasnilo nadzorno tijelo, uglavnom očekujemo da kad smo nešto zatvorili, da je to to i da nemamo više nikakvu interakciju niti prikupljanje podataka, oni su to nastavljali raditi i dalje. A sad evo razmišljam, mislim ima, ima slučajeva recimo, ovaj, postoje slučajevi jako česti kad su firme kažnjene ako su imale data breach, baš, baš ono, data breach znači da je ono, nekakvi hakeri su ili nešto slično pristupili ovaj, velikim količinama osobnih podataka njihovih korisnika i onda se ispostavi da ta konkretna firma nije imala adekvatne nekakve sigurnosne mjere da to spriječi. Jednostavno nisu ulagali dovoljno u sigurnost u neke i tehničke i organizacijske mjere i onda se govorio to da je neko pristupio svim tim podacima neovlašteno. To nije ono bila marketinška svrha, taj neko tko je tome pristupio, a ono, ko zna u koje svrhe je on to osobno tija koristiti možda ono prodat na nekom black marketu, ko zna. Ima li možda neko još nešto? Evo možete. Dosta se, dosta se generalno priča o u zadnje vrijeme baš o Microsoftu, oni su, se, oni su se jedan solidan period trudili tu predstavljati kao nekakva firma koja isto brine o takvim stvarima. Međutim, nema, nema, nema u tolikoj mjeri nije bilo nekih kazni ili istraga ili nečeg slično koji se tiču baš direktno Windowsa ali cijeli niz drugih stvari koji se, koji, koji se tiče Microsoftovih proizvoda, pogotovo ovih nje, nekih njihovih uh, 365 ofisa, uh, onda imaju nekako ono cijeli set work, working alata koji u stvari koriste ono cijeli niz velikih firmi, ovaj, čak i neke firme u Hrvatskoj s kojima ja surađujem, imaju ono cijeli taj set alata za, i za komunikaciju, i za cloud, i za ovaj, praćenje taskova i takvih stvari. Ja se uspostavilo da, da su, tu zapravo jako problematični, da ono prikupljaju neovlašteno jako velike količine podataka. Ovaj, nije na netransparentan način, oni nigdje u stvari nisu obavještavali korisnike o tome, niti je, niti je to bilo u dovoljnoj mjeri jasno. E, što se tiče Windowsa i privatnosti, evo, mogu, mogu malo ono dodatno proučit baš to pitanje u smislu koja bi bila neka rješenja da se to malo dovede na neku višu razinu jer nisam se u, mislim nisam koristio onu Windows još uvijek ali nisam o tome u tolikoj mjeri razmišlja, niti, niti toliko često baš na to pitanje ono da sam naletio. Naravno, naravno, ali nije baš opet, to je, to je onaj moment uh, funkcionalnosti i privatnosti i na kraju opet funkcionalnost ovaj, prevagne. El. Kao ona priča šta, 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 sm, šta sam sa Google malo prije spominjao. I da ga on koji jednostavno ne daje, ne daje dobre rezultate. Tako da, ovaj, evo, ne znam, ne znam za Windowse, Windowse konkretno, jel imaju neki ono, kažem, očito nije nešto, nešto preveliko i prebitno, jer do sad bi postojao nek, nekakav ovaj, slučaj, nekakva istraga nekog nadzornog tijela ili nekakva grupa ovaj, nekakva grupa, imaš naš po, po Europi, pogotovo i cijeli niz isto tako nekih udruga koje su jako fokusirane na to koji dižu nekakve kolektivne tužbe i slično. Za sad stvarno ne znam da se neko komija na Windowse. Hvala. Hvala tebi. Uh, neko tamo ima. Edzi. Hvala ti.

priča di se nerijetko lome, lome koplja o, ovaj, jedan od pristupa m, o, kojem se, o kojem se onako dosta pisalo jer kažu da je uspješan recimo nizozemska javna televizijska kuća ovaj, kao što je kod nas haerte je u nekom trenutku odlučila baš ono izignorirati taj pristup u, u kontekstu trekkinga u kontekstu bilo kakvih kukija i u kontekstu ovaj, marketinga na taj način. I pokazalo se, u stvari su odlučili se prebaciti u potpunosti na kontekstualni marketing. Znači da nije ono reklamiranje targetirano u smislu da osobi koja je na toj stranici izlazi reklama za auto zato što je ona prethodno na nekoj drugoj stranici posjetila auto, nego ako osoba pregledava sadržaj, koji se tiče automobilizma, izlaze reklame za auto, ako pregledava sadržaje vezane uz fitness, izlaze sportski proizvodi, ono, ta vrsta, znači to je na neki način što se rekao old school, nije baš stanje sa letkom na ulici, ali ovaj, to je marketing ono kakav je bio prije cijele ove ovaj navale ovog targetiranog nekog pristupa. Mada, ovaj, dobro, da završim ovu, ovu prvu priču, uglavnom njima se pokazalo da je taj pristup i razvili su čak nekakav ovaj, vlastiti, ajmo ja reći, sustav koji prema titlovima u videu raspoznaje kontekst i videa pa onda i u videima čak mogu imati kontekstualno oglašavanje i njima se pokazalo da je taj konkretan pristup čak poveća prodaju u odnosu na ovaj raniji koji su imali sa onom Facebook facebookom Trekanjem i svim tim skupa sad to je, jedan pri... to je jedan primjer bilo bi super da ima ono dvadeset takvih primjera pa da možeš sa 100% sigurnošću reći da takve stvari funkcioniraju ali ono super je primjer i mislim da, je, da to je taj neki pristup di brineš o privatnosti ljudskim pravima i slično a oglašavaš se a, S druge strane nije, nije opet ono targetirani pristup di, ovaj, di, di trekaš nekakvo ponašanje korisnika nužno problem samo po sebi ako je odrađeno na transparentan način jel? a to je sad opet ova priča ok možemo mi ovaj možemo ima nekakve kuke, možemo ima nekakve trekere, ali ajmo to pokušati uh, jasno objasniti korisniku, ali na neki način to je ono što ja kao konzultant, kad radim sa firmama, pokušavam nekako sa marketinškim timom iskombinirati, ako oni ako ih uspijem uvjeriti da je evo, dobar pristup, ovo nerijetko ne uspijem, ono rekao sam marketničke timove, najteže uvjeriti, ovaj, Pokušavam nekako pristupiti iz te perspektive da ovaj, pokušamo u, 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 toj nekakvoj obavijesti, znači ako se radi o kukima u samom kuki baneru, dat korisniku do znanja koje će benefite on imati ako pristane na te stvari. Znači, ta, taj, taj neki pristup. I onda, ok, hrpetina ljudi će kliknuti prvu opciju koja je vidjela, bilo to odbi, bilo prihvati, ti si, ti si ono, da jasne opcije, ali poslije određen broj ljudi koji će stvarno to pročitati, ovaj, i možda ti dati koncent za neke stvari ako smatraju da će oni osobno od, od toga potencijalno imati koristi jel tako da to je, to je možda neko, neko ono rješenje Uh, mislim, da, postoji, idem, idem baš prvat naći, samo sekund, ima, ima jedno ovaj, isto tako zanimljivo istraživanje koje se tiče u stvari uh, RTB sistema, real time bidding, bidding sistema, koji se odnosi u stvari i Google i većina tih nekakvih ovaj, ad tech firmi koje nude to targetirano oglašavanje, nude ga na, na, na ovaj, konceptu koji u stvari da se tvrtke koje žele meni, servirati neki oglas zato što sam ja upadam u targetiranu grupu koja bi, koja je možda taj oglas zanimljiv, u stvari se mi moramo na neki način, praktički postoji neka pozadinska, pozadinski sistem aukcije. I onda ono ko, ko više ponudi, taj će dobiti ovaj, mogućnost da servira tu reklamu. A fora je što ispada da je u, u tim pozadinskim procesima aukcije, u stvari taj koji je sudjelovao u aukciji, na neki način može ujedno pristupiti podacima osobe koje oglas treba biti serviran. I to je, s te strane je sistem u stvari ono faličan. Znači, s te strane je jako problematičan cijeli taj RTB sistem koji koristi strašno velika količina tih HT firmi koje danas, koje danas uh, serviraju te reklame. Ima ja, postoji, postoji istraživanje... Uh, koje tvrdi da je ono, taj RTB cjelokupni sustav u stvari najveći data breach koji se ikad dogodija i u stvari baš onako ide i podržavamo i objašnjava koliko često se dijele okolo podaci sa trećim stranama i koliko, sa koliko trećih strana. Tako da mislim da je onako zanimljivo pitanje. to oh. E sad, to je, to je ovaj, to su te informacije, dobre, dovoljno je velike kram vide se, znači, ovaj, poanta je u tome da se, znači, svakog dana u SAD-u 294 milijarde puta dijele podaci šta, šta ljudi ovaj, rade online, odnosno koje stranice posjećuju i kao se ponašaju na njima. U Europi je to 197 milijardi puta dnevno. U prosjeku osoba u SAD-u, znači online aktivnost i lokaciju ima otkriveno 74, 747 puta svakog dana od strane RTB industrije. Ovaj, I onda idemo na ovaj, na ovaj dio. I ovo je opet, ono, kad pričamo u stvari koliko je to, ono, potencijalno problematično. E, ove podatke su, znači, data brokeri koristili da bi profilirali ljude koji su bili na Black Lives Matter prosvjedima. S druge strane, US Department Homeland Security, a i druge državne agencije su koristili za trekanje telefona. A postoji, znači, ta ideja, ono, to isto cijeli jedan case ovaj o kojem se jako puno pričalo, znači gej katolički svećenik je uskriven na račun toga što je koristio Grinder i ovaj, u stvari su, ono, upravo zato što je Grinder dijelja podatke sa svim tim trećim stranama, uspjelo se izolirati i pronaći da je točno riječ o toj konkretnoj individu koja kontinuirano boravi u crkvi pa se do došlo do nekih zaključaka. Ovaj, ono što je zanimljivo, imamo, ja mislim, baš po, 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 stranica, po državama, i to je tu. Recimo, po osobi dnevno koliko ovaj sustav puta dijeli dnevno naše podatke, i to je negdje Hrvatska, čak, čak dosta visoko, evo nas ovdje. Znači, ovo je, ovo je Europa. Mi smo po Europi, evo, peti, 407 puta dnevno, u prosjeku, znači osobni podaci osobe od strane ovog sistema se okolo dijele, jel samo sa, sa nekim trećim stranama, ne znamo sa kojima. Tako dakle, da je <laughs> problematičan jako cijeli taj sustav, postoji cijeli niz ovako nekakvih udruženja koja, koja ovaj i različitih tijela koja, koja brinu o ljudskim pravima koja pokušavaju ukazat na te probleme postoji niz, sluč... o, niz istraga od strane nadzornih tijela i kazni tako da sama činjenica da, da se sve više priča o tome sama činjenica da nadzorna tijela dijele sve veći broj ovaj, novčanih kazni i činjenica da stvarno ljudi obični znači građani kao, kao obični građani ovaj, sve više postavljaju pitanja o tome kako te tvrtke prikupljaju naše podatke, šta rade s njima. Ovaj, mislim da idemo u nekom pozitivnom smjeru, ali da je, da je situacija dobra, nije. Da, da, da. Hrvatska je, Hrvatska je, ono, poprilično transparentna. To je, je, je mene, mene impresioniralo kako smo visoko na ovoj, na ovoj ljestvici. Da, bar u u, u nezaposlenosti i u broju podataka koje dijelimo uh, ali ne ti si ti ja nešto pitat u, ubaci pravu točku Uh, je fali javnog prostora tako da ti na organizaciju ovog predavanja. Ovaj. Uh, Našto na je zanimljivo? Znači jako puno ljudi je za zaštitu osobnih podataka ka koncept uopće čulo tek je GDPR stupja na snagu kad su se počeli nekakvi medijski natpisi o tome, o tome da će firme možda dobivati nekakve velike kazne pa se spominjali naš ono po naslovima 20 milijuna eura pa odmah krenila panika. Ovaj Baza je u tome što prije GDPR-a je postojala direktiva o zaštiti osobnih podataka, isto na razine Europske unije, koja je donesena 1995. godine. I jako dobar dio načela koji ima GDPR je imala i ta direktiva. Samo što je imala dva problema. Jedan je taj što... Ovaj, što je direktiva, a to znači da nema i, i, i ovaj instant, ajmo reći, pravnu snagu za sve države u EU nego svaka država to može primjenjivati na neki svoj način, donijeti neke svoje zakone. Ja, svaka država donijela neke različite tipove zakona koji nisu baš ovaj, bili usklađeni, a druga stvar je, opet, to što je iz 95. Nije neko koji je 95. pisao zakon mogao predvidjeti koliko će brzo ta tehnologija napredovati, koliko ćemo mi vremena ono, provoditi online i što ćemo sve raditi u tom nekom digitalnom svijetu. Tako da bila je dosta zastarila u tom kontekstu. Uh, isto tako, ono, prvi zakon o zaštiti osobnih podataka kao na svijetu je ono, 1970. neke u Njemačkoj donesen, tako da o tome se zapravo u nekim razvijenim državama ovaj, već od davnina brine. Isto tako zaštita osobnih podataka, zaštita privatnosti se smatraju kao nekakvim temeljnim ljudskim pravima koje su navedene čak u onoj europskoj povelji o temeljnim ljudskim pravima isto već ono, priko 20 godina. Tako dakle, da u, u, kontekstu zakonske regulacije to ono, već sve dosta dugo postoji, međutim tek kad je ovako donesena neka pravni akt koji vridi istodobno odmah za sve države i isti u svim državama i priti nekim visokim kaznama, tek se onda to krenilo malo ozbiljnije svačati od strane uh, poslovnog svijeta. Uh, što se tiče situacije u Hrvatskoj, Ha, gledaj, uh, to sam malo prije ovaj, i, i kolegi ovdje priča. Uh, 2018. baš zato što je ono po medijima bilo dosta naslova, cijeli niz tvrtki je nešto krenija raditi. Uh, I onda su shvatili da to kažnjavanje kod nas i ne ide baš toliko intenzivno i u toliko velikoj mjeri s tolikim ciframa pa su se malo i opustili. Međutim sad, k'o da u zadnjih pola godine, ako ne i godinu, opet postoji nekakav rast postoji nekakva svijest koja se podiže. Malo je ovaj, pita si tko kod nas to uopće regulira, kod nas je znači nadzorno tijelo za zaštitu osobnih podataka, Azop, Agencija za zaštitu osobnih podataka, Azop se isto malo probudija iz nekog zimskog sna koji su spavali neko malo duže vrijeme ovaj, tako da su krenuli i u malo intenzivnije nadzore i izdali su javno i nekakve kazne, tako da to sve skupa utječe na neki način na svijest, sve na ono ja uvijek ovaj, kao nekakav konzultant pokušavam objasniti uh, tim firmama da nije poanta, da oni to riješe i da se krene, krene taj proces usklađivanja samo da bi se izbjegle nekakve novčane kazne jer to nije pravi pristup i pokušavam objasniti uvijek ovaj, svi mi koji se bavimo da postoji ono cijeli niz benefita brige o zaštiti osobnih podataka od toga da jednostavno razvijaš taj nekakav odnos povjerenja sa, sa, samim korisnicima, kupcima, gostima, ako si hotel, šta, šta, god da radiš, jer stvarno ta svijest sve više i više raste i sve veći broj ljudi postavlja pitanja šta vi radite s mojim osobnim podacima. S druge strane, čak ti na neki način olakšava poslovanje kad to posložiš kako treba, zato što znaš gdje se nalaze svi ti osobni podaci, znaš šta sve uopće imaš, znaš u kojim je to sustavima, u kojim je to ono, registrima, u kojim je podrumu u ladici zabačeno. Znači, ono, na neki način ovaj, postaješ svjestan i ko tome ima pristup i zašto, <gled> di se to nalazi, bacit ćeš stvari koje ti više ne tribaju, znači možda si zadržava nešto zašto za što više uopće nemaš svrhu da to koristiš oslobodit ćeš si prostora bilo na hard disku ako ćeš izbrisati podatke koje ti više ne trebaju, bilo da ćeš baciti te nekakve stare registre sa podacima. Ima sam jedan konkretno slučaj, ovaj, firma je mala u podrumima, jer krenuli smo sve ono naš istraživati di sve postoje osobni podaci. U svojim podrumima su imali registre sa podacima lojalti članova iz 95. godine. Znači, ono, ti registri su imali još i njihove IMBG-ove koji koji uopće nisu trebali pitati za taj lojalti i to je sve negdje stalo. Znači oni s tim ljudima nisu -ti imali nikakav kontakt, više ništa, tu je samo bilo ono stotine tih ono fajlova s njihovim osobnim podacima. Tako da ovaj, dobro je znat šta imaš, dobro se osloboditi nekog prostora, dobro je ovaj, o tome iz nekih poslovnih razloga, ne samo, ne samo ovaj, da ti neko ne da kaznu. E, I pita se još u, u, u kontekstu nekih mojih očekivanja, Gledaj, stvari se kreću, ono, kreću se pomalo, ali možemo vidjeti da su, da su sve bolje. Ja i kao konzultant mogu vidjeti uh, iz jedne perspektive to da firme kojima sam ja službeni za zaštitu podataka sve češće dobijaju upite od svojih kupaca, korisnika i tako dalje. U smislu, uh, pošaljite mi sve podatke koje imate o meni, što je ono, pravo koje ti garantira GDPR. Ova, ili izbrišite sve što imate o meni, i takve stvari, znači, iz te perspektive, a s druge strane su veći broj nekakvih upita od strani, strane, strane tih firmi ovaj, tako da postoji i njihova svijest da je, da je očito to nešto bitno. Tako da stvari se pomiču nabolje. Evo kažem, Azop se isto malo probudi, a ja se iskreno nadam da će oni krenuti i još malo intenzivnije ovaj, provoditi samu uredbu. Uh, I ne mislim pritom samo na nadzore i kažnjavanja i slično, nego da će malo intenzivnije krenuti sa nekakvim ovaj, jasnim svojim mišljenjima, smjernicama, savjetima da pomognu znaš, uh, da pomognu nekim malim poduzetnicima i sličnima koji možda ne mogu platiti neke procese usklađivanja i slično. Uh, I nadam se na kraju dana da će da će ono i sama Vlada ovaj prepoznat koliko je to važno područje i da će iz proračuna odvojit malo više novaca jer možemo mi pričati koliko azop dobro ili loše radi svoj posao ali činjenica je da, da ne dobije oni bog zna kakve resurse da bi odrađivali taj posao činjenica je da im sve više i više ljudi umjesto da zapošljavaju sve više ljudi onih svake godine imaju sve manji broj zaposlenih tako da ovaj nekako mislim da, da na toj najvišoj razini državnoj ovaj možda fali svijesti koliko je, koliko je to važno i fali resursa da bi da bi to tijelo koje je najvažnije koje sve to nadzire ovaj, da bi moglo raditi svoj posao kako treba ne znam ne znam, smiješ svima pričati ali ono što si meni pričat. koji ima ih više <laughs> ne, ne, mo, mislim, mogu, mogu pričati o tome jer to je, u stvari to ćemo pričati, je bio dio našeg projekta, dio našeg projekta ovaj, kao druge politiskop, eh, niz tih nekih eh, naših reportova vezano uz taj projekt je objavljen online, tako da ni, nije to neka javna tajna. Ovaj, projekt, projekt konkretno se zva Privatnost u doba korone, tako da baš smo, baš smo nekako istraživali upravo to na koji način i naša vlada i nekakve, nekakva državna tijela se ponašaju u situaciji pandemije kad je stvarno za različite svrhe trebalo prikupljati nekakve podatke i na koji način je to sve bilo hendlano i naravno bilo je grozno hendlano. postoji ono niz primjera niz primjera različitih kršenja od toga da od toga da ovaj, znači prvo je izdano onaj nekakav digitalni asistent Andrija koji je, koji bio na Whatsappu. Evo ljudi se smiju, ovaj, naravno to niko normalno nije ni koristio. <laughs> <Andrija. laughs> mom, molim lipo, to je po gospodinu Andriju Štamparu, znaš, oni imali su cijeli, pić zašto je to važne ovaj, i kako će on svima nama pomagati mislim aplikacija je sama po sebi bila grozna ali iz ove prave perspektive je još veći problem bio broj jedan što je korišten WhatsApp. vidjeli smo da WhatsApp sam po sebi ovaj, nije baš neko privacy si rješenje znači sam po sebi dijeli neke podatke sa svojom matičnom firmom ovaj, a ti bi treba sa tom aplikacijom potencijalno čak i neke zdravstvene, ono sandrio sa bi trebao i neke potencijalno zdravstvene svoje podatke razmjenjivati a ovi to u pozadini dijele sa facebookom odnosno kao se sad zovu metom Ovaj, to je prvi moment, drugi... A drugi... A drugi moment je ovaj, šta je aplikacija izdana bez ikakve politike privatnosti. Znači, taj digitalni asistent, baš ovo što pričamo, znamo da je na Whatsappu, znamo da dijeli neke podatke, ali u stvari nemamo pojma šta sve od nas prikuplja, s kime to ili koliko će dugo oni to zadržavati, koje su to treće strane koje imaju pristup. Nikakvih informacijama nije, ono, nije dalo, a to je ono, jedna od najosnovnijih GDPR obveza. Ona baš ono što si pita, koji je pristup državnih tijela, no to ti govori koji je pristup državnih tijela prema, prema zaštiti osobnih podataka. E, Postoji ono primjer gdje je javni, kako se zove, e, Zavod za javno zdravstvo grada Zagreba je recimo prizna da im se događalo da malo rezultate PCR testova na koronu da pošalju krivim ljudima, znači nekima koji su imali koji su bili pozitivni slučajno su poslali da su negativni nekima koji su negativni su poslali da su pozitivni tako da to isto je isto jedan krasan primjer ovaj, zaštite osobnih podataka e, imali, smo, imali smo našeg ministra zdravstva beroša koji se naša ja se uopće ne mogu sad točne cijele situacije ali on se naša u nekoj situaciji sa ninom badrić i onda se ispostavilo da, da valjda nina ima koronu u tom trenu i onda su oni njega pitali šta on radi. On je rekao, ne, ne, zva sam nja u bolnicu. Rekli su mi da nema koronu. Tako dakle, da se postavlja pitanje kako ministar može nazvati u bolnicu i provjeriti je li bilo koja osoba ima koronu i kakav je to uopće pristup. He, he, he. Tako dakle, da, da, uglavnom mislim da je, mislim da je, uh, da su svi, ti nekakvi izvještaji vezani uz projekt dostupni online, tako da možete guglat politiskop, privatnost u doba korone. I ono, ima još, još niz primjera koji se sad ne mogu ni sititi, ali no, vjerojatno sam ih ko neku traumu malo potisnija. Barbar Mando. mogu, mogu vizualizirati ono i pozitivan i negativan i ishod, znaš e, ono, ono, ono šta brine je činjenica da je, da je firma koja najviše ulaže u Metaverse upravo Meta, jel, koja, koja nekako trenutno najviše, ajmo reći da i nekakvih vlastitih novaca ulaže u to i najveći broj zaposlenih ima, najveći broj ljudi radi na nekakvom njihovom, jel, tom cijelom sustavu, a znamo da da ova gospodin Zuckerberg nije baš i ono, ljudi oko njega nisu baš uh, veliki ljubitelji privatnosti. Uh, s druge strane, kažem, uh, stvarno postoji generalno svijest građana o važnosti toga raste. Uh, čak i van Europske unije cijeli niz država je donija zakone po uzoru na GDPR i ovaj... Postoji cijeli niz ono, i, i udruga civilnog društva i nadzornih tijela koji stvarno odlično rade posao, čak i iz ove tehničke perspektive, jako dobro znaju analizirati šta se događa u pozadini svih tih aplikacija, i webova i slično. Tako da ja se nekako ono, valjda moram biti optimist s obzirom na da je ono i to neko područje kojim se bavim i, i, i sve zajedno, ja se nekako nadam da, da, da će ipak biti pozitivan ishod svega toga i da ovaj, neće, neće otići u nekom ono distopijskom smjeru koji, na koji trenutno malo smrdi da bi moglo baš zato što šta, šta meta ono to najviše, u najvećoj mjeri razvija, u najvećoj mjeri investira novce u to. Uh, a Metaverse kao takav stvarno ima uh, potencijal da prikuplja neusporedivo veće količine podataka od onih koje trenutno prikupljaju sve te aplikacije i servisi, a vidjeli smo da ih nije malo, jel? Ali u trenu kad je ono, oni prikupljaju i svaki, ono, mogu vidjeti svaki naš pokret očiju, na šta si se fokusira, u kojem trenu možda je ono nekakve emocije puno lakše pripoznat, potencijalno je, ne znam, otkuca je srca, svašta nešto, ono, to ide na, baš na next level. Tako da, uh, malo je, malo je zastrašujuće, ali evo, želim se, želim se nadat i, i, i da, da će otići ipak u nekom pozitivnom smjeru. Reci. Uh, mislim da, sam, sam, same od sebe neće, to je, to, to, to je jasno. Uh, zato jako je zanimljiva priča, generalno, kad se donosi bilo koji zakon, ovaj, to je bilo jako aktualno za GDPR, sad postoji na razini Europske unije niz nekih drugih ovaj, pravnih hakata koji su u procesu donošenja, koji na neki način ovaj, ograničavaju ono što ove big tech kompanije rade. I onda jako bude zanimljivo pratiti te nekakve njihove lobističke akcije, koliko oni u stvari novaca ulažu u to, koliko plaćaju ljudima i koliki je to broj ljudi koji ima primarnu zadaću da ide tamo u Brisel i pokušava utjecati na to da se ti do, zakoni donesu na šta, šta mekše, tako da šta manje utječu na njih. Uh, mislim da, e, ono mm, cilj svake, svake ono tako velike firme sa velikim brojem ono, shareholdera i svega zajedno će biti profit. To je, to je jasno i neće se, oni, neće se ti ciljevi promijeniti jer ono mi ovdje pričamo da je nama važna naša privatnost. Ali smatram da velika količina građana koja pokazuje na različite načine da im je to važno bilo ne korištenjem nekih servisa, korištenjem alternativa, to je jedan moment, s druge strane Uvijek su, uvijek su primarni moment upravo te državne institucije, upravo te Vlade, upravo ovaj, ti zakoni koji se donose da to na neki, način, ovaj, na neki način dovedu u red. Jer mislim, postoji jedan primjer ono koji Šošana Zubov, pričali smo ranije ovaj Age of Surveillance Capitalism, to je njen termin i ta fenomenalna knjiga Ovaj, mi smo unazad 50 godina imali ono child labor, znači dicu koja od 10 godina koja rade u rudnicima i smatralo se to normalnim. I onda su se donili zakoni koji to sprječavaju, Firme vjerojatno same ne bi to prestale raditi jer zašto ne bi ta dica njima donosila profit. Tako da... Dobro, dobro, e, i, o tome možemo pričati, da. Ali, ono, u, u značajno manjem broju država je danas to normalno nego, nego što je bilo, jel? pa eto. Nadamo se nekako da ćemo u kontekstu zaštite tih ljudskih prava prisiliti te velike firme da, da i taj dio dovedu nekako u red. li možda još neko nešto? Moram, moram priznati da je više pitanja nego što sam očekivao, jer ono, na prvu sam pitali ima pitanja, niko nije ništa, ono ka, ali neće niko ništa, sve je već rasprava solidna ne slobodno pitajte nemojte se sad sramiti nisam rekao da je dosadno ne dapače dapače ne to je istina i ovi, to sam htio reći pitali su i neki ljudi ovaj, znači imate mail koji je bio podijeljen ovdje u slučaju da, da vas bilo šta opširnije zanima ili da želite da vam možda ovu prezentaciju pošaljem da želite neke linkove bilo da vas zanima da ovaj, ako vam je generalno tema zanimljiva i važna, ako se želite možda volonterski uključiti u rad udruge Politiscope, ako vas zanima regula za neku web stranicu ili nešto, kako riješiti cookie consent na pravila način, ako treba neki savjet vezano uz GDPR, znači i sad iza predavanja, ali i generalno imate mail, slobodno se javite u bilo kojem trenutku. Palali.